Splitski Poljud bio je domaćin dvoboja Hajduka Istre u sklopu prvog kola HT prve lige. Domaćini su ovaj dvoboj ušli s podosta problema u napadačkom dijelu igre jer Igor Tudor nije mogao računati ni na jednog od početnih napadača u svojoj postavi, ni Dijaman Takos, ni Žajro, ni Edvok mu nisu bili na raspolaganju. Također ni Vušković zbog crvenog kartona zarađenom u prošloj sezoni nije mogao biti u početnoj postavi. No to je praktički ništa usporedi s problemima koje su dostigli pulski sastav pred ovaj dvoboj. Ostali su i bez sportskog direktora i bez trenera i desetorice igrača, te su ovdje došli sa podmlađenim sastavom. U početnoj postavi bio je mladi 17-godišnji Mateo Lisica. Ali Puljani su se dobro branili, pogotovo u prvom poluvremenu. Vidjeli smo jako malo prigoda. U 6. minuti potegnuo je Dolček sa 25 metara. Majkić je spreman. Dvije minute kasnije odgovorio je Lončar sa 30 metara, no ta je lopta otišla preko gola. To je bio jedini pokušaj Puljana prema golu Hajduka u prvom poluvremenu. U 11. minuti tražili su domaćini 11 terac nakon jednog ubačaja u kazneni prostor gdje je bilo kontakta između Blagojevića i Caktaša. Zebec pustio da se igra dalje. U 17. minuti nova prilika pred golom Istre. Đurčo je izveo slobodni udarac. Dobro gađao, ali loptu ispod grede Majkić skreće u korner. U 23. pokušao je Hajduk iz jednog protunapada. Đurčo je gurnuo loptu do Caktaša, on je gura Dolčeku. Njegov pokušaj nogama zaustavlja Majkić. U 26. pogriješio je Mujakić i Istra je to pokušala iskoristiti. Završilo je na kraju pokušajem Lisice koji je donio Istranima korner. U 43. minuti stigla je najveća prilika u prvom poluvremenu. Nakon ubačaja Jakoliša na drugoj vratnici pojavio se Caktaš. Njegov pokušaj lijevom nogom zaustavio je Majkić. Uslijedio je nakon toga još i loš udarac Žradija koji je otišao daleko od gola. To je bilo sve za prvo poluvrijeme. Na početku drugog dvije promjene napravio Igor Tudor. Ušao je u igru mladi Ivan Brnić, te još jedan novak u postavi Hajduka, igrač posuđen iz Red Bull Salzburga Darko Todorović. U 48. minuti, nakon ubačaja Todorovića, kojeg je očistila obrana Istre, Caktaš je dobio prigodu, no njegov pokušaj odlazi preko gola. U 57. Hajduk je pogriješio u sredini terena i Istra je to pokušala iskoristiti. Povukao je protunapad Gržan, ali mu je u ključnom trenutku kada je pokušao zaobići Posavca, lopta pobjegla u gol aut. U 59. pokušava Hajduk nakon ubačaja u kazneni prostor, ali ispred Đurča koji je čekao tu loptu, Tomašević izbacuje iz kaznenog prostora. U 69. slobodni udarac izveo je Đurčo, dobro ubacio loptu u kazneni prostor, ali je tamo ne uspjeva dostići Dimitrov. I onda u 72. nakon velike muke Hajduk ipak dolazi do vodstva. Nakon jednog odbijanca stigla je lopta do Caktaša na rub kaznenog prostora i njegov pokušaj Dimitrov skreće u mrežu. Kod tog gola čini se došlo i do ozljede Dimitrova, točnije do ozljede nosa. Usto se dugo pregledavala snimka, na kraju je čini se odlučeno da je sve u redu kod tog gola i pokazano na centar. U 78. Dimitrov je pogriješio, lopta mu je prošla ispod noge, to je pokušao iskoristiti Gržan, ali nakon što je Dimitrov to
odbio, stigla je lopta do Guzine, njegov pokušaj također neuspješan. Odmah nakon toga Dimitrov je morao zbog ozljede izići iz igre, ušao je i Smajli, a do kraja je pokušavala Istra pritiskom doći do lopte u 80. minuti zamalo uspjela. Nakon blokiranog pokušaja Jurića morao je Posavec spašavati u posljednji trenutak. I onda u 83. minuti Hajduk uspjeva postići i drugi gol nakon centar šuta kojeg je odbrana Istre odbila. Lopta dolazi do Todorovića, on je spušta za Đurča, a Mađar zabija za 2-0. Pred sam kraj dvoboja još su jednu priliku imali Puljani. U trećoj minuti sudačke nadoknade pokušao je slobodnog udarca Obeng, ali nije uspio. Hajduku idu 3 boda nakon prvog kola. U drugom Hajduk gostuje u gradskom vrtu kod Osijeka, dok Istra kod kuće dočekuje Dinamo.